Sad je vrijeme za besplatne tople obroke za svu djecu na razini županije. Izvedivo je i provedivo jer se radi o ukupno 2% proračuna Varaždinske županije i to stvarno nije neki veliki iznos ni izazov za aktualno gradsko vlasti. Zato smo upravo pozvali županijske službe da već sad počnu pripremati potrebnu dokumentaciju pa da na sljedećoj sjednici, kada će biti vjerojatno i proračun za 2023. da se donese takva odluka i da sva djeca imaju besplatnu školsku prehranu.